Dobro, odlično. Svanjo, pazi, ovi sa štandova da te ne vapte nešto. Gledaj kako da marne sa štanda. Sin mu se tužio jedno vrijeme kao ono stanje, on je doktor, to su oni ovo. Evo vidiš, prijateljski vanjski neprijatelj. Sve se treba. Svima je dan da. Ovo nije dan roditelja. Ovo je van sve. Imamo i mi dole auto. Večeras ide utorak, da? Negdje prije ima robu. Trošiš bateriju? Neće, da vas snimi. Ja ne mogu vjerovati da ti ne. Ja da ti uvijek samo tamo. Brzo upale. Evo kad. Nije, nisam ga vidio. Koji mora biti dežurno? On dođe, nema to do njima. Ovo je skens. Nema priče. Kaže čovjek, ovo je suštini glasna sam Čujem ja iza mene, sjedio iza mene, čujem ja, to vam kaže bio mam gdje bio. Tebi ruka neće moći. Ulazi u ugled Ako ne znaš šta je bilo, upitanju je.
pa si ti kao već... Dobro pa je tamo vlada, dobro. Zemljo mila,
riječi Svetoga Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: ovo je moja zapovjed, ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. Veće ljubavi nitko nema od ove, da tko život svoj položi za svoje prijatelje. Vi ste prijatelji moji ako činite što vam zapovjedam. Više vas ne zovem slugama, jer sluga ne zna što radi njegov gospodar. Vas sam nazvao prijateljima, jer vam priopćih sve što sam čuo od oca svoga. Ne izabraste vi mene, nego ja izabrah vas i postavih vas da idete i rod donosite i rod vaš da ostane, te vam Otac dadne što ga god zaištete u moje ime. Ovo vam zapovjedam, da ljubite jedni drugi. Riječ Gospodnja. Naša